Zovem to sag, rimuje se sa grag. A ovo zovem prijevoz, rimuje se sa grag. To se ne... Kužiš, imam ideje, imam misli. A slikanje odlazi u prošlost. Ovo zovem... fotkica. Može ponovo, trepnulo sam. Mi ovo, zovem je prijenosna kuća. Super je, ha? A ovo ovdje sam nazvao Dignigor! Mama? Da, znam, loše. Ovo zovem Cvikse. Sunce mi više uopće ne bode oči. Odakle ti sve te ideje? Budući da nemam mozga, dolaze mi iz želuca, duboko iznutra, pa sve gore do...